Vjeruješ li ti da možeš biti zdrav? Da li vjeruješ da možeš završiti uspješno svoje ispite? Da li vjeruješ da se tvoj brak može ponovno i ponovno izliječiti i da može doći ponovno do velike silovite ljubavi? Vjeruješ li ti uopće da tvoja obitelj može postati nova, da tvoj sin može prestati uzimati drogu, da tvoja kćerka neće više odlaziti na ona mjesta odakle dolazi jadna, sva bolesna, opterećena i puna možda različitih ovisnosti? Da li vjeruješ? I napokon, da li vjeruješ da ima netko ko vodi čitav svijet? Da ima neko srce u kojem ti zapravo stojiš? I da ima netko ko ti želi toliko toga reći, da te utješi, ohrabri i ozdravi, a ti nemaš vremena za njega? U tebi buči strah, u tebi buči tjeskoba i depresija, u tebi buči možda suicidalna neka misao. Odbaci to, uđi u post i suoči se sa onim koji te neizmjerno ljubi. Onaj koji je jedini iskonski prasak bio od početaka čovječanstva. Post, odricanje, askeza. Askeza, obično mislimo da to znači svestrano odricanje. Međutim, to kaže Sveti Kasijan, znači svestrano vježbanje. A to znači ako se ja odreknem petkom mesa, da to nije neka žrtva, mi smo od toga napravili žrtvu, kao da pravimo sada za Boga žrtvu. To nije žrtva, nego je to vježba. To znači da ja odlučujem u svome tijelu kad ću jesti, što ću jesti i kako ću jesti. I kad ja mogu reći petkom, ne, danas neću jesti meso. I kad ja odlučim, neću uzeti alkohola. I kad ti odlučiš, nećeš pušiti. Kad ti odlučiš da više nećeš izgovoriti nijednu psovku, to nije žrtva koju ti daruješ Bogu. Ne, Bogu ne trebaju tvoje žrtve. Milosrđe mu je milo, a ne žrtve. To da se ti nečega odričeš, to je strahovit korak u tvojoj slobodi. Ti da postaješ gazda u svojoj kući. Ti odlučuješ, ne želudac. Ti odlučuješ, a ne neki restoran, ne prijatelji koji te vode na, ne znam ja, petkom, možda na neku gozbu. Ne odlučuje, dakle, tvoje tijelo i tvoje željice i tvoja usta. Ne odlučuješ ti, a to čini čovjeka ponosnim, velikim, silovitim. To ti je više nego da si pobjedio stotine neprijatelja koji te napadaju. Jer pobjediti vlastitog unutarnjeg neprijatelja, pobjediti, dakle, našu buntovnu narav, u tome je smisao čitavog našeg života. Zato, dakle, post nam pomaže da ne budemo robovi, nego da budemo slobodni. I lijepo bi bilo nešto drugo. Razmišljao sam upravo ovih dana, kad bismo imali, dakle, post jedan dan makar, recimo, prije uzašašća Kristova, pa jedan dan, recimo, prije duhova, pa jedan dan prije Velike Gospe, pa jedan dan prije svih svetih, pa jedan dan prije Božića. Jer tuga me uhvati kad dođe Božića na Badnjak, nitko od nas ne posti. Još veća tuga kad dođe Velika Gospa, idemo tada na hodočašće, nitko ne posti. Jedu na veliko. Dođe dan uzašašća, kad je Krist pobjedio sve, ide da sjede na svoje prijestolje na nebu, nitko ne posti, niko ne postaje slobodnjak. Svi ostajemo robovi. I kako će rob, recite vi meni, onda moći dobro jesti božićnu pečenicu? Kako će moći slaviti blagdan duhova i primiti darove Duha Svetoga? Kako će rob moći postati slobodan, a Krist odlazi da nam dadne slobodu? Ajmo uvesti, kad već liturgija i naši liturgičari nisu to htjeli nakon koncila, da pače ukinuli puno toga, ajmo mi uvesti, recimo, post. I to strogi. Ne samo da se ne jede meso, nego da dotle ne jedeš dok te ne zaboli, kako kaže majka Tereza. Naime, post, odricanje, to nije nešto da ti je žao zašto nisi jučer jeo, nego ti je neizmjerno drago. Kako sam jučer uspio biti hrabar, odvažan i novi čovjek. Pokušamo, dakle, jednostavno shvatiti da post nije patnja, to nije bol, to nije tuga i žalost. Ne, nego je to upravo ritam života. Ritam života. Kao što postoji dan i noć, i znate da niko po noći ne jede, nego po danu. Tako je dobro, recimo, imati uvijek neke dane kad postiš svečano. I kako bi dobro bilo da petkom svaki puta u cijeloj godini bude, recimo, bar ne mrz. U svakom slučaju, dobro je da u našem životu bude tih dana, i to dovoljno, koje nećemo uzimati nešto što nam godi. Baš se suprotstaviti. Recimo, osjećaš, sad bi baš htio pričati, baš ću šutjeti. Sad bi tako rado htio gledati televiziju, baš ju neću gledati televiziju. Sad bi tako rado išao nogometnu utakmicu, ne, ostaću kod kuće i pročitat ću jednu knjigu. Htio bi se ljutiti na ovog ili onog čovjeka, ne, idem baš ga nazvati
i reći da je sve u redu. Koliko takve situacije ima u našem životu, poštovani slušatelji. I to kad napraviš takav korak, ti osjećaš kao da dišeš. Kao da prije nisi mogao disati, nego se gušiš, a sad dišeš. Duša ti osjeća radost, a u tebi neka sloboda. A tvoje sve stanice se pokrenu prema novom zdravlju. Pokušajmo to učiniti.